Šetnjom od Malogradskog trga do hotela Prijedor, Demokratski narodni savez obilježio je početak predizborne kampanje. U ovoj stranci uvjereni su u izbornu pobjedu. Očekuju da će DNS-ov kandidat ponovo biti izabran za gradonačelnika Prijedora, te da će to biti klub sa najviše odbornika u Skupštini grada. Ubjeđeni smo da to možemo ostvariti jer Prijedor ima moćnu infrastrukturu Demokratskog narodnog saveza. Imamo kapital od 12.700 glasova sa prethodnih izbora. Mislim da smo svojim radom, ponašanjem zaslužili ponovo povjerenje građana, a prije svega želim da kažem da će naša politika biti u pravcu političke stabilnosti u gradu Prijedoru, drugi fokus politike je ekonomija i zapošljavanje, treća infrastruktura, četvrta socijalna politika. Bolji život građana bit će ispred političkih interesa, uvjerava Nenad Nešić, predsjednik DNS-a. Prijedor je, tvrdi on, jedan od gradova sa najpovoljnijim poslovnim ambijentom i brojni investitori zainteresovani su za ulaganje u ovaj grad. DNS je duboko uvjeren u pobjedu u Prijedoru. Očekujemo da naš kandidat gradonačelnika ubjedljivo pobjedi, da osvojimo najveći broj odbornika i da nastavimo dalje da se brinemo za dalji razvoj Prijedora, za ljude i život Prijedora, ne za funkcije bilo koje direktorske, ne za poslaničke mandate, već za ljude i život. Predstavnici DNS-a obišli su i dva ugostiteljska objekta u Prijedoru. Obećali su da će se zalagati za spas ugostiteljstva, koje je pretrpjelo velike štete usled epidemije virusa korona.